Znam, nije jednostavno. Kada trebamo početi razgovor sa svojom kćeri o menstruaciji, o promjenama, o sazrijevanju, mnoge žene se stisnu. Bez obzira na znanje, obrazovanje, društveni status, ostanemo bez riječi. Je li to još uvijek tabu tema ili jednostavno ne znamo kako početi? Razlog zašto je mamama neugodno pričati sa kćerima vrlo često leži u tome što one same nisu imale takav razgovor sa svojim mamama. I onda se postavlja pitanje kako početi, što reći, u kom pravcu ići. Menstruacije kod djevojčice često dolaze između 10. i 13. godine, ali promjene u tijelu počinju i ranije. I upravo to trebamo reći našoj kćeri. Ako im to ne kažemo, one će informacije potražiti negdje dalje, na društvenim mrežama, TikToku, od prijateljice. I tu često nastaju problemi. Osjećaj nelagode, srama, osjećaj da je to nešto prljavo što treba sakriti. Često mi mlade djevojke dolaze na preglede u strahu, da će im se dogoditi nešto loše, bolno. Ne znaju što trebaju reći, na koji način se ponašati. To je posljedica tišine. I upravo zato trebamo razgovarati. Ne moramo sve savršeno znati, samo trebamo biti iskreni. Razgovor treba početi prije same menstruacije, kada primijetite da se njeno tijelo mijenja, da se počinju javljati dlačice, grudi počinju rasti. Recite joj da se njeno tijelo priprema za jednu potpuno novu fazu života i da je to normalno. Nemojte koristiti velike riječi. Ne morate joj reći ti si sada žena jer ona to sama ne osjeća. Treba joj samo objasniti da će se sada njeno tijelo promijeniti, doći će do određenih faza kada će imati određene hormone koji će promijeniti njeno raspoloženje. Pojavit će se menstruacija, morat će se prilagoditi nekim promjenama, ali to je sasvim normalno i to tako treba i razjasniti svojoj kćeri. Za ovaj razgovor ne morate čekati veliki dan. I dajte joj prostora. Dajte joj osjećaj da vas uvijek može pitati sve ono što vas zanima. Razgovarajte s njom. Probajte skinuti nekakvu aplikaciju na mobitel za praćenje menstruacije, jer to je ono što nju zanima i što će joj pomoći da upravo prati to što se događa sa njenim tijelom. Objasnite joj da menstruacija nije bolest, nego znak zdravlja. Krenite zajedno i izaberite adekvatne higijenske uloške. Najbolje je da budu pamučni. Isto tako donje rublje treba biti pamučno, bez nekakvih kemijskih dodataka. Objasnite joj što znači voditi pravilnu higijenu, da treba mijenjati uloške svaka 3 do 4 sata i treba koristiti pravilne sapune za intimnu njegu. I emocije su važne, ne zaboravite. PMS je osjećaj koji kod djevojčice može biti jako izražen. Nemojte ga ignorirati. Objasnite joj da je to ono što se događa sa njenim tijelom radi toga što je došlo do određenih hormonskih promjena. Razgovarajte s njom i objasnite joj da je to jedan normalan dio menstrualnog ciklusa. Kada ovaj razgovor napravite sa povjerenjem i otvoreno, kćerka će steći dojam i osjećaj da vam se uvijek može povjeriti i da vam može reći sve probleme koje ona ima. Probleme što se tiče menstruacije, što se tiče bolova, nekakvih promjena koje je primijetila na sebi. Jedan zdravi odnos prema sebi i svom tijelu se stječe još u obitelji. I počnimo ga upravo takvim i razvijati. Jednim otvorenim razgovorom. Otvorenim razgovorom odnose prema vlastitom tijelu, prema razvoju vlastitog tijela, prema emocijama koje se razvijaju tijekom vlastitog razvoja. I to će biti jedan temelj za budući dobar odnos između vas i vaše kćeri. Kada vaš razgovor počnete iskreno i sa povjerenjem, tada će vaša kćerka znati da vam može reći sve i u svakom trenutku i isto tako da vas može pitati sve što nju zanima. Važno je razviti jedan pravilan odnos prema svom tijelu, prema promjenama u vlastitom tijelu, a upravo takav pravilan odnos prema svom tijelu se stječe u ovakvim razgovorima. Kada želite pokazati svojoj kćeri da sve promjene koje se događaju u njenom tijelu su prirodne
i da nisu nešto čega se treba sramiti. Isto tako je objasniti da odlazak ginekologu ne mora biti niti bolan, niti jako neugodan. Treba biti otvoren i treba biti sa punim povjerenjem. Jer to je cilj, kada vaša kćerka dođe na pregled, da nam kaže sve sa punim povjerenjem i da joj mi objasnimo sve što nju zanima. Kada govorimo o menstrualnom ciklusu, korisno je da djevojčica zna osnovne stvari. A to je, menstrualni ciklus najčešće i u pravilu traje 28 dana. Ali u prve 2 do 3 godine od prve menstruacije često taj ciklus nije tako redovit jer tada se još hormoni nisu stabilizirali i vrlo često dolazi do dužih ciklusa koji mogu trajati i 40 i 50 dana. Ali isto tako moramo znati da to nije nešto što je trajno, nego da bi to u roku od 2 do 3 godine trebalo proći. Plodni dani su najčešće oko 14. dana ciklusa i to se vrlo lako može pratiti u aplikaciji koju ste zajedno skinuli i stavili na mobitel. I o tome isto tako treba informirati svoju kćer. Svakako je bolna menstruacija nešto o čemu treba voditi računa. Možda se bolovi pri menstruaciji neće javiti odmah kada menstruacije počnu, ali gotovo u pravilu će se razviti nakon 1 ili 2. I upravo tada treba objasniti svojoj kćeri na koji način se ponašati. Ponekad je dovoljno staviti samo termofor ili neki topli oblog. Ali ako su bolovi intenzivni i ako se ponavljaju, tada treba početi sa lijekovima protiv bolova i bilo bi dobro sa tim lijekovima protiv bolova početi prije nego što ti bolovi postanu jako intenzivni, jer kada su ti bolovi jako intenzivni, tada ih je puno teže spriječiti i korigirati. Ne treba se patiti i trpiti bol. Ako menstruacije izostaju više mjeseci, često se dogodi da onda kada dođu budu jako bolne i jako obilne. To je znak da svakako treba otići kod ginekologa i posavjetovati se na koji način regulirati takav menstrualni ciklus kako bi izbjegli upravo ovakve probleme. Treba joj svakako pružiti još dodatne informacije. Treba joj reći da vrijeme menstrualnog krvarenja nije vrijeme kada se ne može ostati trudna. Što znači da treba objasniti potrebu za zaštitom od trudnoće, korištenjem kontraceptiva, ali isto tako i za zaštitom od nastanka spolnih bolesti. Spolno obrazovanje ne znači poticanje na spolni život, nego upravo suprotno, znanje i sigurnost. U ovakvom razgovoru trebate biti prisutni, smireni i pružiti svojoj kćerki što je više moguće provjerenih informacija. Ako vas brine kako razgovarati sa svojom kćeri, sjetite se, nije važno da sve znate, važno je da ste tu i recite, ne znam, ali naučit ćemo zajedno. I pretplatite se na kanal Čarobni život žene, jer tu govorimo iskreno, stručno i sa razumijevanjem, upravo onako kako biste vi to željeli za svoju kćer.